od stvari koji mogu biti uzrokom da čovjek posusta, da ostavi istinu, jeste neprihvatanje savjeta. Insan ko insan je slab. Ne može iznijeti breme izazova, smutnije, grijeha, osim u džematu, osim s prijateljima. Ali s kojim prijateljima? Koji on savjetuje i oni njega savjetuju. Pa kada vidiš, ako se osjetiš, došao ti čovjek, znaš da ti je ahbab, znaš da ti je prijatelj, kaj ti, brate, Allah te nagradio, ali stvarno to nije dobro. I ti sad prekrižiš njega, naljutio sa njega, znaj da je problem u tebi, znaj da si oslabio. Pravi vjernik, makar mu se savjet dao i na ružan način, on će način prekrižiti, ali će savjet ostati. Pa ako se vidiš da si došao na level i na nivo, da ti smeta što te ljudi savjetaju, da ne prihvataš savjet, da nisi ljudima otvorio vrata savjetovanja, znaj da si u izuzetno opasnoj situaciji.